Sve ono što sam večeras prodao, sam preusmjerio u novu, još brutalniju kripto istragu. Sreda, 8. veljače, 2 sata i 20 minuta po noći u trenutku snimanja ovog videa, želim čestitati svima koji su upravo na puta 3. I bilo je potrebno, znate koliko, 15 dana od trenutka objave projekta, od trenutka kad sam naišao na ovaj projekt, od trenutka kad sam pokazao svim svojim gledateljima, svim svojim članovima kanala ovdje do današnjeg dana, evo ga, 202% x3 kogod ima podešene ordere. Ujutro kad se probudi čekat će ga novac na računu jer je upravo projekt odradio x3, nevjerojatan skok, ja sam isto večeras prodavao prodao sam dio toga nisam prodao sve nisam izašao iz projekta međutim sve ono što sam večeras prodao sam preusmjerio u novu još brutalniju kripto istragu koja je već ovdje na kanalu, članovi kanale mogu vidjeti. Vi, ako još niste, mislim da je pravo vrijeme da se učlanite u ovaj kanal, jer za tako malo dobivate tako puno i bit će mi čast da mi se pridružite ove godine na ovom putovanju. Kliknite, učlanite se, otključajte sav sadržaj i gledamo se uskoro.